Dogodovštine iz Vilinskog kraja sad ispričati valja. Djeco, poslušajmo priču za laku noć. Svakog dana pričica jedna za laku noć, da djeca mirno snivat mogu poći. Čitavanje Ana Bilić-Udovičić. Marina priča. Dragi moji mali i veliki, pa i vi srednji, danas pričamo najposebniju priču od svih do sad ispričanih. Ovo je priča nastala iz ilustracija jedne predivne osobe koja nas je nažalost napustila ovih dana. Stoga, dragi svi, molim vas najveću moguću pažnju, jer moja je Mara to zaslužila. Lutkice naša draga, ovo je za tebe. A sad samo mirno spavaj. Srešćemo se mi opet i tvoj će nam smijeh i veselje opet uljepšavati neko novo, drugačije postojanje. Evo kako je sve to bilo. Jeste li se ikad upitali kako izgleda život mrava? Zašto su uvijek u nekoj žurbi? Gdje idu? Što rade po cijele dane? Imaju li škole? Kako se zabavljaju? Na malenoj livadi živjela kolonija mrava. Nije to bila baš velika kolonija, nego onako taman dovoljna da se svi međusobno poznaju. Kad biste to preračunali u svijet čovjeka, to bi vam došlo kao da govorite o nekom manjem gradu. Pa baš u tom mravljem gradu živjela mala mravica Mara. Bila ona dobro dijete, taman nestašna koliko je potrebno da bude nestašno dobro dijete. U školi je isto tako bila dobra i uzorna. I učiteljica mravica Anka bila je ponosna na svoju učenicu. No mala se Mara razlikovala od ostalih mravi u svom gradu. Kako to dolikuje mravljem svijetu, sve se vrtjelo oko reda i rada. U školi se isto tako samo učilo kako se održava red, kako skupiti što više hrane za zimu, kako nahraniti ličinke, kako se odnositi s maticom i slično. Čak se i slobodno vrijeme trošilo za red i rad. No mravica Mara je htjela više. Osjećala je duboko u sebi da je predodređena za više od sveg tog silnog reda i rada, da mora postojati nešto dublje i vrijednije od svih tih silnih dužnosti i obaveza. Ponašala se kao i svi ostali mravi njenog uzrasta. Uredno je izvršavala sve svoje obaveze i ničim nije dala nikom naslutiti da je nešto muči iznutra, nešto što je tjera da postigne više. Jednog dana maloj Mari na pamet padne opasan plan. Umjesto u školu odluči se istražiti livadu. Ali tako velika livada opasno je mjesto za malog mrava, posebno onog koji se izdvoji iz svoje kolonije. Snaga mrava je upravo u njihovom zajedništvu, dok je jedan mali mrav lak plijen svakom predatoru. No to Maru nije opterećivalo, već ona odluči upoznati svijet oko sebe i hrabro krene u svoju pustolovinu. Prvo se sramežljivo odvoji od svoje skupine mrava koji su kretali u školu. Potom je sve hrabrijim koracima bježala u divljinu. Nakon dugog hoda sasvim se bila udaljila od svoje kolonije. Malo umorna sjede na tlo da se na trenutak odmori. U blizini ugleda neobičnu pojavu. Ništa takvo nije vidjela u svom dosadašnjem mravljem životu. Odluči istražiti. Ta neobična pojava protezala se u nedogled. Bila je žarko crvene boje, izgledala je kao nekakvi veliki zidovi nekog nepoznatog grada. No ono što mala mravica nije znala jest da su baš na tom mjestu mladić i djevojka odlučili prostrijeti dekicu i imati piknik. Bili su zaljubljeni i dan su odlučili provesti na svježem zraku u prirodi, i to baš na onoj livadici. Miris hrane koji se širio iz njihove košare privlačio je mravicu Maru. Bila je gladna jer nije išla u školu, pa je propustila užinu u školskom restoranu. Odluči istražiti neobičnu pojavu i pronaći hranu koja je tako izvrsno mirisala. Uskoro se našla na onoj crvenoj dekici i korak po korak i krenula ona prema košarici sa hranom. Djevojka primijeti mrava, nije voljela bube, prestraši se.
Njen mladić, želeći je zadiviti i dobiti poljubac od nje, zato jer ju je spasio od opasnih buba, počne tjerati rukom mrava. Mara je bila prestravljena, nije znala kud će, što će. Jedva je izbjegla bijesne udarce mladića. Najhitrijim mravljim koracima pobježe daleko od zaljubljenog para, njihove košarice s hranom i njihove crvene dekice duboko u travu. Život u divljini puno je opasniji no što sam mislila, reče ona u sebi. No to ju nije spriječilo da nastavi sa svojom avanturom. Nakon nekog vremena naiđe na zaposlenu gusjenicu. Dobar dan, ja sam mravica Mara, pristojno pozdravi. A vidi ti to, mali mrav bez svoje kolonije. A kako to da si sama? Upita je gusjenica. Pa odlučila sam upoznati svijet oko sebe. Znaš li ti da je svijet koji te okružuje veoma opasno mjesto za jednog malog mrava poput tebe? Snaga mrava je u zajedništvu. Mrav izdvojen iz skupine lak je plijen, upozori je gusjenica. Znam, ali život bez opasnosti i nije život. Pretjerana sigurnost zna gušiti. Upravo zbog tih opasnosti život se zna cijeniti. Vidi ti, mali mrav, a već tako mudar. Nego, što to radiš? Upita je Mara. Pogledaj gore na one cvjetove, to su moja braća. Pravim svoju kukuljicu, uskoro ću i ja postati predivan leptir poput njih. Ostani ako hoćeš sa mnom do jutra, da vidiš moja nova šarena krila. Hvala ti, ali mnoštvo avantura još me čeka. Moram upoznati svijet. Sretno ti, mali mrave, pozdravi je gusjenica. Koja dosadna gusjenica, njoj je samo do izgleda, promrmlja netko iza lista. Molim? Upita ga Mara. Rekao sam, koja dosadna gusjenica. A tko ste vi? Kako, tko sam ja? Pa zar nikad nisi vidjela skakavca? Nažalost, nisam. Ja sam samo mali mrav. Ovo je prvi put da sam se udaljila od svoje kolonije. A, ti si onaj mali mrav, Mara, koju traže u južnoj koloniji. Zar me traže? Da, prije nekoliko trenutaka bio sam tamo. Znaš, ja sam skakavac. Puno prije prijeđem velike udaljenosti od jednog malog mrava. Mislim da bi se trebala vratiti. Ovako velika livada nije mjesto za jednog usamljenog mrava. Imaš pravo. Mama je sigurno već jako zabrinuta. A ne želim da se ona brine. Ali opet, ja želim upoznati svijet. Želim znati što je izvan naše kolonije. Želim vidjeti nešto više od samog reda, rada i discipline. Ja ti mogu pokazati livadu, ali mi moraš obećati da ću te nakon toga vratiti kući. A zašto si tako dobar prema meni? Tvoja kolonija me spasila kad me kos htio uhvatiti. Dugujem im barem to da vratim jednog malog mrava kući. Sad sjedaj, pokazat ću ti livadu u samo nekoliko skokova. Mala Mara se popne skakavcu na leđa. On ju je upoznao s raznoraznim čudima na livadi. Pokazao joj je i maleno jezerce i lopoče na njemu. Izbjegli su gladne ribe i žabe, dotakli su lastin rep, okusili slatke trešnje, a i pogostili se medom dobrih pčelica. Bilo je vrijeme da se prijatelji oproste. Skakavac je dovede kući. Idi moja mala prijateljice, mama ti je jako zabrinuta. Hvala ti za sve. Hvala ti što si mi pokazao livadu, ali i što si mi pokazao da shvatim gdje pripadam. Mravica Mara pohita k svojoj koloniji. Roditelji se nisu ljutili na nju, bili su sretni da se vratila. Ona je odlučila da svoju priču ne zadrži za sebe, već da svima pokaza što je vidjela i naučila na svom putovanju. Počela je crtati predivne crteže svega onog što je vidjela u svojoj pustolovini. Bilo je to prvi put da je jedan mrav napravio nešto drugo osim reda i rada. To je otvorilo put mnogim mravima nakon nje da mogu biti ono što požele. No tog dana nije Mara upoznala samo svijet oko sebe. Ona je upoznala samu sebe, ono što uistinu jest i što je razlikuje od ostalih mrava i čini posebnom. Tekst čitala Ana Bilić Udovičić, audioprodukcija Nikola Balvan.